Noam Čomski, mediji, propaganda i sistem Proizvodnja Pristanka Nedavno sam s obitelji i prijateljima šetao nacionalnim parkom. U jednom smo trenutku došli do spomenika na kojemu je pisalo Ovdje leži indijanka Vampa Noang čija su obitelji i narod dali sebe i svoj imetak da bi ova veličanstvena nacija mogla nastati. Naravno, nije baš prikladno reći da su urođenici žrtvovali sebe i svoju zemlju za tako plemenitu svrhu. Točnije je da su bili poklani, desetkovani i rastirani u jednom od najvećih genocida u ljudskoj povijesti. Trenutne procjene govore da je u vrijeme Kolumbova otkrića, kako mi to kažemo, u Latinskoj Americi moglo biti oko 20 milijuna indijanaca plus još 12 do 15 milijuna Sjeverno od Rio Grandea. Do 1650. kada je oko 95% populacije Latinske Amerike bilo izbrisano i kontinentalne granice SAD uspostavljene samo je nekih 200.000 domorodaca preostalo. Ukratko, riječ je o masovnom genocidu kojeg Amerikance slave svaki listopad veličajući kolumba, značajna masa je na kolumbov dan počinila samoubojstvo. Stotine američkih građana, dobromnamjernih i poštenih ljudi, stoje okupljeni oko spomenika, pročitali su što piše, očigledno bez reakcije, osim možda osjećaja zadovoljstva što barem odajemo dolično priznanje žetovanju uređenika, jer je vjerojatno spomenik za to postavljen. Možda bi drugačije reagirali kad bi bili u posjetu Auschwitzu ili Dachau, i pronašli spomenik na kojemu piše Ovdje leži žena, židovka, čija su obitelj i narod dali sebe i svoj metak da bi ova veličanstvena nacija mogla nastati i prosperirati. Istina nije u potpunosti zatajena. Istaknuti Harvardov povjesničar i biograf Kolumba Samuel Elliot Morrison komentira da je okrutna politika inicirana od Kolumba, a koju su sprovodili njegovi nasljednici, rezultirala potpunim genocidom. Ovaj navod izostao iz slavne romanse objašnjava Howard Sin u svojoj knjizi People's History of the USA, ništa od toga nema u zadnjem odlomku knjige u kojemu Morrison zaključuje svoje veličanje Kolumba. Kolumbo je imao svojih propusta i pogrešaka, no to su uvelike pogreške kvaliteta koje su ga učinile velikim njegove neukretive volje, njegove veličanstvene vjere u Boga i njegove vlastte misije kao prenosioca Krista u krajevima preko mora, njegove tvrdoglave ustrajnosti unatoč nemaru, siromaštvu i teškoćama. No nije bilo mrlja ni tamne strane njegove najizrazitije i najesencijalnije od svih kvaliteta, njegovog moreplovstva. Izostavio sam korespondirajući odlomak koji bi neki ako liti mogli sastaviti o ostalim vršiocima potpunog genocida ili nekih manje značajnih zločina ili reakciju koja bi nastala oko nas da su takvi primjeri postojali. Sjećanje zapisano na spomeniku Vampa noang žene nije originalno. Prije 160 godina je John Quincy Adams istaknuo u govoru prilikom 4. srpnja da je američka vlada superiornija od ostalih zbog toga što je bazirana na pristanku a ne osvajanju. Prvi su doseljenici odmah nakon dolaska kupili od indijanaca pravo naseljavanja. To je bio društveni ugovor formiran na elementarnim principima civilnog društva u kojemu osvajanje i počinjavanje nisu postojali. Brutalna sila je bila u potpunosti odbačena, sve je bilo dobrovoljno, sve je bio stvarni pristanak sve je bio dogovor duše s dušom. Citirajući ove bilješke predsjednika koji se strogo držao zakona i poštovao pregovore s indijancima, T.D. Olman napominje da je američko nacionalno iskustvo genocida nad indijancima praktički nepostojeće. Oni nisu bili ljudska bića, oni su bili samo smetnja, nemilosrdnom triumfu Amerike, smetnja koju je trebalo otkloniti da bi se napravilo više mjesta za novu američku slobodu. Konsenzus je bio takav da je naše vlastno dostojanstvo koje je javno proglasilo pravo na život, slobodu i težnju za srećom dokinulo pravo ljudi čije smo živote, slobodu i sreću izbrisali s lica zemlje. Indijanci su bili prvi agresori s kojima se trebalo suočiti u našem slavlju slobode. Definicija agresora je takva da ih moramo napasti što je kasnije uslijedilo s meksikancima, filipincima, vijetnamcima, nikaragvancima i mnogim drugim. Treba dodati da su SAD ovdje jedinstven primjer sve do današnjih dana smisao u kojem je urođenička populacija dala stvarni pristanak u ovom dogovoru duše s dušom je dalje objasnio jedan od ranih američkih sociologa Franklin Henry Hiddings, u vrijeme kada smo postizali pristanak s Filipincima, on je skovao frazu pristanak bez pristanka da bi opisao uspjeh Britanaca u širanju britanske svetosti života i potrebu društvenog poretka nad rasno podređenim skupinama. Ako u narednim godinama napisao je kolonizirani vide i potvrde da je sporna veza bila namjenjena najvišim interesima, s razlogom bi se moglo smatrati da je vlast nametnuta uz pristanak onih nad kojima se vladalo, isto kao i kad dijete daje pristanak bez pristanka kada ga roditelji spriječe da utrči na cestu. Za vrijeme posjeta uglednom i vrlo cijenjenom američkom koleđu, odveli su me na obilazak katedrale koleđa i pokazali mi seriju obojenih staklenih prozora na kojima je zapisana povijest koleđa od vremena kada su ga napale snage Unije pa sve do danas jedan je panel bio posvećen osnivanju ROTC zračnih snaga. Panel je prikazivao čovjeka koji je sjedio za stolom i potpisivao nekakav dokument dok je pokraj njega stajao oficir zračnih snaga. Pozadini se vidio američki bombarder, a na ploči je pisalo E jest jednako MC na kvadrat. I sprva nisam mogao vjerovati Obojeni stakleni prozor u katedrali slavi atomsku bombu, bačnu na Hirošimu i Nagasaki, ono što je Truman u svoje vrijeme opisao kao najveću stvar u povijesti. No nisu svi smatrali da je to baš tako. Istaknuti indijski pravnik Rathinobinud Pal u svom je desidentskom viđenju tribunala iz Tokija koji je procjenjivao japansku ratnu krivnju napisao da ako još postoji nelegitimna destrukcija civilnog društva i vlasništva u ratu, tada je u Pacifičkom ratu to odluka o upotrobi atomske bombe jedino blisko priklanjanje direktivama nacističkih vođe tijekom drugog svjetskog rata. Ništa poput toga se ne može pripisati trenutno optuženima. Pal nije istaknuo što podrazumijeva podsuđenja za ratne zločine. Svejedno, takva svaćanja su izostavljena iz svijesti pobjednika i možda nas ne bi trebalo čuditi što najveću stvar u povijesti stavi obojeni stakleni prozor u katedrali koleđa koji je posvećen humanim vrijednostima i religioznoj odanosti proces kreiranja i učvršćivanja visi visoko selektiranih preoblikovanih ili potpuno izmišljenih povijesnih sjećanja jest ono što nazivamo indoktrinacija ili propaganda kada je povezano sa službenim neprijateljima a kada mi to radimo onda je riječ o edukaciji moralnoj poduci ili građenju karaktera to je vrijedan mehanizam kontrole budući da efektivno blokira bilo kakvo razumijevanje onoga što se događa u svijetu krucijalni cilj edukacija je preusmjeravanje pozornosti na nešto drugo recimo na vijetnam ili centralnu ameriku ili srednji istok gdje se naši problemi navodno nalaze, odvrati je od naših vlastih institucija i njihovog sistematskog funkcioniranja i ponašanja od pravog izvora velike količine nasilja i patnje u svijetu. Od presudne je važnosti spriješiti razumijevanje i preusmjeriti pozornost s izvora našeg vladanja tako da elitne skupine mogu djelovati bez javnih ograničenja i postizati vlastite ciljeve koji se u akademskoj teologiji nazivaju nacionalnim interesima. Važnost onemogućavanja razumijevanja i uspjeh koji je time postignut su vrlo dobro ilustrirani u današnjim aferama. Prošle jeseni svjetski sud odbacio američka prepiranja koja nisi imala opravdanje nakon žalbenika Ragve o američkoj agresiji na nju. Problem se pojavio u travnju 1984 kada je Nikaragua podnijela žalbu sudu da Amerika minira njezne luke i napada njezin teritorij. U sjajno odabranom trenutku predsjednik Reagan je na taj dan pustio u javnost predsjedničku proklamaciju označivši 1. maj kao dan zakona 1984. Reagan je pozdravio naše 200 godina staro prijateljstvo između zakona i slobode, dodajući da bez zakona samo kaos i nered mogu postojati. Dan ranije, kao svoj doprinos vladavini zakona, obznanio je da SAD neće priznati ni jednu odluku svjetskog suda. Ti su događaje izazvali mnogo gnjeva, a Anthony Lewis je u New York Timesu ponizio Reganovu nesposobnost da razumije što vladavina zakona znači ovoj zemlji. Lewis je primijetio da je senator Monihan učinio veliku stvar kada je u govoru na školi prava kritizirao Reganovu administraciju zbog napuštanja stoljećima stare predanosti ideji zakona u vođenju nacije zbog njezne misteriozne kolektivne amnezije, zbog gubljenja sjećanja kojima smo nekuć bili toliko predani. Naša delegacija pri unu u kazao je Monihen, ne poznaje povijest svoje zemlje. Nažalost, Ronald Reagan i Jane Kirkpatrick su ti koji razumiju što vladavina zakona znači ovoj zemlji, dok senator Monihan i Anthony Lewis pate od misteriozne kolektivne amnezije. Slučaj o kojemu raspravljaju je vrlo dobar primjer. Ista se stvar dogodila i ranije praktički na isti način. Priču je ispričao Walter Lee Faber u svojoj vrijednoj knjizi Inventable Revolution. 1907. je sud pravde za Centralnu Ameriku uspostavljen na inicijativu Vašingtona sa zadatkom da presuđuje u konfliktima izmođu država te regije. Kroz devet godina, objašnjava Faber institucija je bila bezvrijedna budući da su SAD dva puta 1912. i 1916. odbile priznati odluku suda koja je bila protiv njihovih interesa u Nikaragvi. 1912. sud je osudio američku intervenciju u Nikaragvi, a Washington je tu odluku jednostavno ignorirao. 1916. sud je podržao tvrdnju Kostarike da akcije SAD-a u, Nikar u Nikaragvi krše njezna prava. SAD su opet odbacile odluku efikasno uništavajući sud. U uspostavljanju kontrole nad centralnom Amerikom komentira Lafaber SAD su uništile instituciju koja je centralnu Ameriku pokušala ujediniti. Do konačnog kraha je došlo 1922. kada je državni sekretar Charles Evans Hughes u Washingtonu sazvao konferenciju država centralne Amerike, Lafaber to komentira. Namjera nije bila da se ponovi konferencija iz 1907. kada su države centralne Amerike trebale same doći do vlastitih zaključaka. Ovaj put su SAD uz pomoć vjerne i marincima okupirane Nikaragve uspostavile agendu koja je uključivala opomenu koju kasnije nije nitko spominjao, neoplakani sud za Centralnu Ameriku. Postoje razlike između ranijeg slučaja i ovog sada, doduše ne one koje bi naša povijesna amnezija rado predložila. Danasni radva nije pod okupacijom marinaca, samo pod napodom američke plaćeničke vojske zvane borci za slobodu, a nije SAD nisu više dovoljno moćne da bi jednostavno odbacile svjetski sud. Teško je povjerovati da je senator Monihan bio ozbiljan kada je govorio o našoj predanosti vladovini zakona, vjerojatno je da je on jedno govorio, a drugo mislio, ili je možda u pitanju bila njegova irska duhovitost. U svojim memoarima u kojima opisuje vrijeme svog mandata, un ambasador Monihan daje grafičke primjere vlaste predanosti vladavini zakona, posebno povelji Ujedinjenih naroda, koja zabranjuje upotrebu sile u međunarodnim sukobima. Tako, kada je Indonezija upala u istočni Timor 1975. ilegalno koristeći američko naoružanje i s očitim blagoslovom SAD-a, Monihan se posvetio blokiranju svih poteza un kojima se nastojala spriječiti agresija zbog čega su ljudima sudili u Nürnbergu te se kasnije prenosio svojim uspjehom u toj situaciji koja je, kako je sam objasnio, vodila velikom masakru. Zanimljivo je da se to što se ponosio sučesništvom u ratnom zločinu nije utjecalo na njegovu reputaciju kao vodećeg zagovornika neprovedivosti vladavine zakona među američkim liberalima incident sa svjetskim sudom nudi neke lekcije koje se tiču sistema indoktrinacije lako se ismijavati iz ronald Reagana no to je također odvraćanje od same stvari nasilje varanje i bezakonje su prirodne odlike države svake države ono što je važno u datom kontekstu jest doprinos najoštrijih kritika Unutar mainstreama, jačanju sistema indoktrinacije kojeg su oni i sami kritičari žrtve što je pravilo za educirane klase koje su uvijek najdublje indoktrinirane i u dubljem smislu najignorantnije grupe ujednoj i žrtve i prenosjeci dogmatičnosti vjere. Veliki uspjeh kritike jest upravo to što onemogućava shvaćanje da ovo što se događa danas nije odstupanje od povijesnih ideala i prakse koje bi se moglo pripisati ovom ili onom pojedincu. Radije, riječ je riječi o sistematskom prikazivanju načina na koji naše institucije funkcioniraju i nastavit će funkcionirati ukoliko ih ne spriječi uzbuđena javnost koja je razumjela njihovu prirodu i njihovu stvarnu povijest. Upravo ono što edukacijske institucije moraju spriječiti, žele li ispuniti svoju funkciju, to jest služiti moći, i privilegiji. Praktično nam iskustvo govori, ukoliko želite naučiti nešto o propagandnom sistemu, pogledajte dobro kritike i njihove prešućene pretpostavke. To u pravilu konstruira doktrinu državne religije. Pogledajmo još jedan aktualan slučaj. Naš napad na Nikaragvu opravdavamo time što je Nikaragva produžena ruka Sovjetskog saveza koja prijeti Meksiku a samim time i SAD-u. Vrijedno je naglasiti da se temeljne pretpostavke ovog doktrinarnog sistema šire preko političkog spektra. Prisjetimo se bajke o ruskim migovima, navodno poslanim u Nikaragvu. Priča je izmišljena da bi se odvratila pozornost s izbora u Nikaragvi koje je trebalo potkopati i činjenice se da šaljemo napredno zrakoplovstvo u El Salvador da bi omogućili masakr seljaka, koji je rezultirao poboljšanom efikasnošću zahvaljujući direktnom sudjelovanju američkih vojnih snaga smještenih u našim konduraškim i panamskim skloništima koje su koordinirale bombardiranje sela i seljaka u bijegu dok smo mi debetirali o dubokom pitanju da li je Nikaragva pribavila avione kojima bi se mogla oduprijeti napadu naše plaćeničke vojske ne gerile već dobro opremljene vojske koja premašuje vojsku Nikaragve po količini i kvaliteti na oružanja. Kada je vremenski vrlo vješto odabrana priča puštena iz, iz administracije, uspostavljajući takvu okvir za daljnu diskusiju o pitanjima unutar ideološkog sistema, senatorski su glasači dali do znanja da ako su migovi zaista poslani, tada mi imamo pravo bombardirati Nikaragvu, Zbog njezne prijetnje nama. Senator dod je izjavio da će SAD morati ući i riješiti stvar, morat ćete bombardirati gajbe. Senator Congas je dodao. Ne možete im dozvoliti da sastave migove, jer migovi nisu neupotrebljivi samo protiv El Salvadora i Hondurasa, već i protiv SAD-a, a, a Nikaragvanci znaju već dugo vremena da ne mogu to učiniti bez povrede američke sfere utjecaja, Boston Globe, 9. studeni. Pustimo sada neobičnu ideju da bi Nikaragva nezakonuta postupila pribavivši zrakoplojeve kojima bi se obranila od našeg napada ili da bi mogla napasti Honduras ili El Salvador, a da za to vrijeme SAD stoje sa strane kao milostiv besponja, bespomoćan div kako je Nixon jednom za cizm izdrio razmotrimo prijetnju koju Nikaragva upućuje nama. Prema tim standardima SSSR ima pravo bombardirati Dansku koja nije ništa manja prijetnja njima nego Nikaragva nama. U stvari, puno je veća prijetnja budući da pripada neprijateljskom vojnom savezu velike moći, također ima pravo bombardirati tursku granicu i NATO baze uz nju koje prijete u sigurnosti svjetskog sovjetskog saveza. Prije 50 godina Hitler je upozorio da je Čehoslovačka bodež uporen u srce Njemačke, neprihvatljiva prijetnja njeznoj sigurnosti. Prema našim standardima Hitler je izgledao pri, pri zdravoj pameti. Ponavljam, riječ je o doprinosu kritika koje nisu vrijedna spomena. Vratimo se tvrdnji da je Nikaragva produžena ruka SSSR-a koja prijeti Meksiku. Marinci su ponovo 1926. poslani u Nikaragvu, koji su okupirali veći dio stoljeća da bi suzbili prijetnju bolševika. Tada je produžena ruka sssr bio Meksiko, koji je prijetio Nikaragvi, a samim time i SAD-u. Meksiko je prvi na kušnji obznanio je predsjednik Količ kada je poslao Marince u Nikaragvu u intervenciju koja je dovela do uspostavljanja sam samozine diktature i njegovih terorista, nacionalne garde koji su istrenirali Amerikanci, te ubojstva autentičnog nikaragvanskog nacionalista Sandina. Iako su se lica izmijenila, uloga ostaje ista, ubiti nikaragvance. Što smo radili ranije kada se nismo mogli protužiti na prijetnju bolševika? Woodrow Wilson, veliki apostol samoodređenja, Stavio je istu ovu doktrinu šaljući ratnike na Haiti i u Dominikansku republiku gdje se ponovo uspostavili robstvo, spali i uništili sela, mučili i ubijali, ostavljajući Haiti u nasjeđe koje danas leži u jednom od najbjednijih kutaka jednog od najbjednijih dijelova svijeta, a u Dominikanskoj republici ostavili pozornicu u diktaturi truila koja je uspostavljena nakon brutalnog rata pobunjenika, rata koji je izostavljen iz povijesti. Prva knjiga koja se tim bavi je tek nedavno izašla nakon 60 godina. Nije bilo bolševika kojima bi mogli opravdati svoje akcije, pa smo se zato branili od divljaka. Zapovjednik marinaca Torp opisao je kako je marincima koji su provljavali rekao da su služili svojoj domovini jednako vrijedno kao i njihovi sretni drugovi preko mora, te da će rad trajati dovoljno dugo da svaki čovjek dobije priliku boriti se protiv divljaka u Europi kao i protiv divljaka u Santa Domingu. Ruka divljaka je bila posebno prisutna na Haitiju. Torp je objasnio, kogod vodi ovu revoluciju, mudar je čovjek. Sigurno ima mnogo koristi od crnčuga. Vidi se rad Njemaca. Napravim li dobar posao, i očistim ovu provinciju od pobunjenika te ih mnogo ubijem dodao je znači da bih bio dobar njemački ubojica u ranijim smo se godinama branili od drugih agresora kada je polk zauzeo trećinu meksika branili smo se od meksičke agresije i to duboko unutar meksičkog teritorija također smo morali zauzeti kaliforniju zbog moguće britanske prijetnje indijanski ratovi su isto tako bili obrambeni Indijanci su nas napadali iz svojih britanskih i španjolskih skloništa, pa smo bili prisiljeni zauzeti Floridu i Zapad, posljedicama po urođeničku populaciju koje su ili bile trebale biti poznate. Prije toga doktrina Koton Matera je bila zadovoljena. On je iskazao svoje zadovoljstvo time što je šuma praktički očišćena od tih štetnih stvorenja pa sada može bolje rasti. To su slučajno bila štetna stvorenja koja su dala sebe i svoju zemlju da bi ova veličanstvena nacija mogla nastati i prosperirati. Posao je bio tako dobro obavljen da više nismo klali indijance ovdje gdje smo nastavili podržavati masakre koje je konzervativna katolička crkva naziva genocidom u područjima u kojima zadatak još nije bio uspješno obavljen, kao i u Guatemala, odnosno unutar sfere utjecaja koju smo morali obraniti, sudeći po senatorskim glasnicima, isto kao što smo je branili od vlastite populacije tako efektivno proteklih godina. Gledajući stvarnu povijest, vidimo aktualne napade na Nikaragvu u perspektivi drugačiju od one konvencionalne i možemo vidjeti uzroke tih napada u normalnom i esencijalno nepromjenjivom funkcioniranju vlastitih institucija. Također možemo razumjeti tehnike ispiranja mozga zadužene za prikrivanje onoga što naše oči nisu stigle vidjeti. Prilično je lako upovrgnuti dokaze administracije bez obzira što se stalno nalazimo u visoko indoktriniranom društvu u kojemu se osnovne istine lako izgube ono što treba uvidjeti jest to da je ovo još samo jedan doprinos poznatoj povijesnoj prijevari dok su sami događaji još jedno poglavlje u sramotnoj i prljavoj historiji prikriveni od nas pomoću izmišljene povijesti oblikovane terminima ideala poput vladavine zakona vilsovskih principa samoodređenja demokracije i ljudskih prava te ostali sličnih termina koji američku povijest dovode u vezu s irelevantnošću. Kako je ova značajna kolektivna povijesna amnezija ostvarena? Da bi bolje razumjeli sistem, pogledajmo prvo na koji se način taj proces odvija u totalitarnom društvu, po unutarnjom uređenju prilično Ralštome od našeg. U svibnju 1983. značajan se događaj dogodio u Moskvi. Hrabar spiker Vladimir Dančev u pet je emitiranja izvještavao o ruskoj invaziji u Afganistan, pozivajući istodobno pobunjenike na pružanje otpora. To je izazvalo veliko divljenje na zapadu. New York Times je taj događaj proglasio odstupanjen od službene sovjetske propagande, te komentirao da je Dančev bio revoltiran dvostrukim standardima i novogovorom u Parizu je uspostavljena nagrada za novinare koji se bore za pravo na informacije. Dančev je skinut s radija i poslan u psihijatrijsku bolnicu. U prosincu je vraćen na poziciju, ruski je službenik izjavio da ga nisu kaznili jer se bolesne ljude ne može kazniti. Na zapadu je sve ovo bilo svačeno kao prvi rivanje u svijet 1984. Dančev je bio stavljen zbog svoje hrabrosti zbog triumfa dobre volje zbog toga što ga nije prestrašilo totalitarno nasilje sve je to istina ono što je bilo osobito značajno u vezi s dančevog emitiranja nije to što je on iskazao protivljenje sovjetskoj invaziji i pozivao na otpor već to što je invaziju nazvao invazijom u sovjetskoj teologiji ne postoji događaj poput ruske invazije u afganistan Radije postoji ruska obrana Afganistana od bandita koji operiraju iz pakistanskih skloništa i podržava ih cija i ostali ratni huškači. Rusi tvrde da su bili pozvani od Afganistan i u određenom tehničkom smislu to je točno. No, kao što je londonski ekonomist značajno obznanio, upadač je upadač ukoliko nije zakon to pozvan od vlade, a vlada koja je postavljena od strane SSSR-a, upravo s ciljem da ih pozove, može teško to učiniti izvan svijeta Orvelovog novog govora. Prešutno u pokrivanju Dančevog slučaja na zapadu je bila nota samo čestitanja. Tako nešto se ovdje ne bi moglo dogoditi. Nijedan američki spiker nije bio poslan u psihijatrijsku bolnicu zato što je američku invaziju nazvao invazijom ili zato što je pozvao žrtve na pružanje otpora mogli bi se dalje zapitati zašto se to nikad nije dogodilo. Zbog toga što nijedan američki novinar ne bi nikada uponašao Dančevu hrabrost ili ne bi nikada shvatio da je američka invazija afganistanskog tipa u biti invazija ili da razumna osoba može pozvati žrtve na otpor. Ako je tako, tada bi ovo bilo stanje indoktrinacije daleko iznad onoga što je ostvareno pod sovjetskim terorom daleko iznad čega što je Orwell mogao zamisliti. Da li je to samo abstraktna mogućnost ili je riječ o neugodnoj istini koja uslikava okolnosti pod kojima živimo? Razmotrimo sljedeće činjenice. 1962. su SAD napale Južni Vjetnam. Te godine predsjednik Kennedy poslao američke zračne snage da napadnu u ruralni Južni Vjetnam u kojem je živjelo više od 80% stanovništva. Sve je to bilo u sklopu programa kojima je trebalo dovesti nekoliko milijuna ljudi u koncentracijske logore zvane strategijska sela koji su bili okruženi bodljikavom žicom i naoružanim čuvarima da bi se ljude zaštitilo od gerile koje su oni kako smo mi zaključili dobrovoljno podržavali sve sliči onome što danas radimo u El Salvadoru samo što su u slučaju Vijetnama američki piloti bili direktno angažirani u bombardiranju civilnih ciljeva, umjesto da samo vode i koordiniraju napade na civile i ostalo od strane snaga koje smo mi istrenirali i naoružali. Direktnu invaziju SAD-a u Južni Vjetnam popratila i podrška Francuzima u pokušaju ponovnog osvajanja bivše kolonije, Zatim naša povreda mirovnog procesa iz 1954. godine, te je teroristički rat protiv populacije Južnog Vjetnama, koji je iza sebe dotad ostavio 75.000 mrtvih, pozivajući stanovništvo na otpor kojeg je pružao sjeverni dio zemlje nakon 1959. te istodobno prijetio rušenjem terorističkog režima koji su SAD postavile. U narednim su godinama SAD nastavile odbiti svaki pokušaj mirovnog sporazuma te su 1964. počele planirati zastrašujuću invaziju na Južni Vijetnam. Invazija se dogodila rane 1965. zajedno s bombardiranjem sjevernog Vijetnama i intenzifikacijom bombardiranja na jugu koje je bilo tri puta jače od više spominjanog bombardiranja na sjeveru rat su SAD također proširile na Laos i Kambodžu. SAD su uvjeravale da su bile pozvane, no kao što je londonski ekonomist prepoznao u slučaju Afganistana, nikad u slučaju Vijetnama Upadač je upadač ukoliko nije zakonito pozvan od vlade, a izvan svijeta novo govora mušterijski režim SAD-a u Vjetnamu nije ništa legitimniji od ruskog režima u Afganistanu. Čak ni same SAD nisu smatrali tu vladu zakonitom, točnije najjednostavnije bi je zbacile i postavile novu kada bi njezne vođe postali nezadovoljni američkim planovima o povećanju terora ili kad bi postali zabrinuti zbog mirovnog sporazuma. SAD su jednostavno priznale da je politički sporazum bio nemoguće budući da bi neprijatelji glatko pobjedio u političkom takmičenju što je za njih bilo neprihvatljivo kontakt je trebao biti ograničen unutar vojnih dimenzija u kojima su SAD mogle nadati pobjedi. Riječima mečko vladinog znanstvenika Daglaja trenutno voditelja arhiva u Indokini u Barkleju i u mainstream novinarstvu, obožavano kao jednog od novih neideoloških znanstvenika, južnovijetnamski neprijatelj je naglašavao da se borba s vladom postavljenom od strane SAD-a i SAD-om treba voditi izvan političkog spektra, te da je upotreba masovne vojne sile možda sama po sebi bila nelegitimna tako dugo dok ih SAD nisu prisilile da je upotrebe ne bili preživjeli. Proteklih 25 godina tražim bilo kakve reference u mainstream novinarstvu ili znanosti o američkoj invaziji u Južni Vijetnam 1962. ili bilo kada ili u američkom napadu na južni Vijetnam ili u američkoj agresiji u Indokini, bezuspješno. Takav događaj u povijesti ne postoji. Radije postoji američka obrana južnog Vijetnama od terorista podržavanih izvana, to jest iz Vijetnama. Obrana koja nije bila mudra, govore golubovi. Ukratko, ovdje nema dančeva. Untar mainstreama ne postoji nitko tko bi invaziju nazvao invazijom, ili shvatio činjenice. Nezamislivo je da bi bilo koji američki novinar pozvao južne vjetnamce na pružanje otpora. Takva osoba ne bi bila poslana u psihijatrijsku bolnicu, no sigurno ne bi bila vraćena na svoju profesionalnu poziciju. Čak i danas oni koji spominju invaziju SAD-a na južni Vjetnam 1962. pojačano u 1965. nagrađene su nevjerovanjem Vjerojatno su zbumljeni ili jako ljuti. Ne možemo se braniti strahom od državnog nasilja kao što to mogu sjedbenici pratiljske partijske politike u totalitarnoj državi. Jedna osobna bilješka u knjizi koju sam napisao odmah nakon ruske invazije u Afganistan usporedio sam tu invaziju sa Mečkom invazijom u Južni Vijetnam i opširnije prodiskutirao u odgovornosti o. Obiju vele sila za hladno-ratovski sistem konflikata i intervencija. Američki kritičari nisu uspjeli shvatiti moje riječi, te su žalili da, iako možda ima nešto istine u tome što sam napisao, bilo bi uvjerljivije da je priča malo pravednije ispričana Christopher Laman Haupt u New York Timesu. Također su pisali da se osjećam krivim zbog dvostrukih moralnih standarda. James Fellows u Atlantic Monthly. Ista je knjiga recenzirana i u komunističkom tisku koji je odbacio moj neuvjerljiv i neosnovan koncept po kojem su obje strane ostvarile interese u hladnom ratu. James West iz Američke komunističke partije u World Marxist Review, nudeći argumente po kojima je hladni rat bio isključivo američka afera. Interesantno je to što je komunistički komentar iako netočan, barem svrsihodan dokumentar američkog mainstreama odražava neku vrstu nemogućnosti svaćanja ili razmišljanja o jednostavnim pitanjima kojima, koja se ponekad mogu pronaći kod fanatičnih religioznih kultova. Sada je normalno ismijavati se ovakoj anal svakoj analogiji između sovjetske invazije u Afganistan i američke invazije u Gvatemalu one zaista i jesu radikalno različite po obsegu i karakteru. Usporedba s američkom invazijom u Južni Vjetnam bi bila prikladnija, no unutar mainstreama ona je nezamisliva. Ovdje također vidimo jedan tipičan aparat visoko indoktriniranog intelektualca, nekako redundantan izraz, izaberi ili izmisli jednu kritiku svete države i odbacije s prezirom tada njome zamijeni racionalnu kritičku analizu i rastiraj mogućnost razumijevanja. U značajnoj analizi Demonstration Elections Edvarda Hermana i Franka Brotheda nalazi se fotografija Teudara Hezborga kako promatra glasačku kutiju za vrijeme izbora u El Salvadoru 1982. na kojima je bio promatrač. Izbori su bili najavljivani kao korak naprijed prema onome što mi zovemo demokracija. Opis slike glasi Svećenik Teodor Hesburg promatra izbore u El Salvadoru, ali ne vidi glasačku kutiju, jasno prikazanu na fotografiji. Jedan od glavnih zadataka uspješnog edukacijskog sustava je obdariti vlaste žetve mogućnošću promatranja, no ne i uočavanja, mogućnošću, koja je karakteristika odgovornih intelektualaca. Neka vrsta opozicije ratu u Vjetnamu razvijena je unutar mainstreama, no ona je bila pretežno pragmatična tako da je kritiku okarakterizirala kao samododvoravanje, distancirajući se od emocionalnih ili neodgovornih paranoika koji su prigovarali ratu s principijalnih stajališta. Pragmatični su protivnici dokazivali da se rat ne može dobiti uz prihvatljivu cijenu ili da postoje nejasnoće oko ciljeva ili dvostrukost ili propusti u provedbi. Slično tome, njemački su generali bili bez sumnje kritični prema Hitleru nakon Stalingrada, stav naroda je bio prilično drugačiji. 1982. je preko 70% populacije rat smatralo temeljno nepravednim i pokvarenim, a ne samo pogreškom. Među predvodnicima mnjenja takvo je stajalište jako rijetko, dok među artikuliranom inteligencijom ono u potpunosti izostaje, nije bilo prisutno i na vrhuncu protivljanja ratu 1970. Kako je ta značajna podložnost naučnom sistemu ostvarena? Ne možemo reći da su činjenice bile nedostupne što je ponekad slučaj devastirajući bombardiranje sjevernog lausa bombardiranje 1969. i ostali napadi zataškani su od strane medija, te su činjenice unutar mainstreama zatajene sve do danas. Takve se stvari nazivaju tajnim ratovima, što znači da vlada čuva tajnu što je i učinila u sučešnijstvo medija. No, u slučaju Vjetnama dovoljan broj činjenica je bio uvijek dostupan. One su bile promatrane, ali ne i viđene a obrazovanje je posebno zanimljivo. Stužbeni povjesničar Kennedyjeve administracije Artur Schlesinger, cijenjen kao vodeći golub, u istinu je spominjao agresiju. 1962. nije bila loša godina, napisao je u svojoj povijesti A Thousand Days. Agresija je bila provjerena u Vijetnamu. znači godina u kojoj su SAD poduzele direktnu agresiju u Južnom Vjetnamu, je godina u kojoj je agresija provjerena. Orwell bi bio zadivljen. Još jedna respektirana figura u liberalnom panteonu, Adlai Stevenson, naglasla je pri UN-u da smo se u Vijetnamu borili protiv unutrašnje agresije, još jedna fraza kojoj bi se Orwell divio. Znači, borili smo se protiv agresije Vjetnamaca protiv nas u Vijetnamu. baš kao što smo se Stoljeće ranije borili protiv agresije Meksikanaca protiv nas u Meksiku. Isto smo se učinili i u Grčkoj kasnih 1940-ih objašnjavaju Stevenson intervenirajući da bi zaštitili Grčku od agresora koji je stekao kontrolu nad većim dijelom zemlje. Ti agresori su bili Grci koji su bodili otpor nacizmu i koje smo mi smijenili uz masakar, mučenje, progon i opće nasilje. Činivši tako uslugu našim nacističkim suradnicima. Analogija je bila mnogo prikladnija nego je Stevenson očito vrlo ignorantska osoba mogao zamisliti. Kao i uvijek, američko je sajelište obrambeno čak i kad napadnemo državu na drugoj strani svijeta, nakon što nismo u njoj uspjeli učiniti političku opoziciju uz veliku dozu terora i nasilja malo dublji pogled na debatu koja se razvila oko Vjetnamskog rata otkriva nam neke mehanizme indoktrinacije. Debata je suprostavila jastrbove golebovima. Jastrbovi su, poput novinara Josefa Alsopa, smatrali da su uz dovoljnu upotrebu nasilja možemo ostvariti svoje ciljeve. Golbovi su to smatrali nevjerojatnim, premda, kao što je Artur Schlesinger objasnio, svi mi molimo da je gospodin Alsop u pravu i svi mi pozdravljamo mudrost i rukovodstvo američke vlade, ako SAD uspije suprotno od njegovih očekivanja u ratnoj politici koja je pretvorila Vijetnam u zemlju Krhotina i ruševina. To je knjiga koja je Schlesingera postavila kao vodećeg protivnika rata riječima Leslie Gelb. Jasno je vidljivo da je jedna moguća pozicija izostavljena iz ove žestoke diskusije, pozicija koja je navodno podijelila zemlju u tim teškim godinama. Točnije, pozicija mirovnog pokreta, pozicija koju je zastupala velika većina građana, baš kao i 1982. rat nije samo pogreška kako su to službeni Golubovu navodili, već temeljno nepravedan i pokvaren. Da razjasnim, ratni zločini, uključujući zločin pokretanja agresivnog rata, su zlo čak i ako se koriste u plemenite svrhe Tako stajalište nije bilo prisutno u diskusiji čak niti da bi bilo opovrgnuto ono je nezamislivo unutar ideološkog mainstreama treba naglasiti da su odstupanja od, od, od ortodoksnosti bila rijetka među artikuliranom inteligencijom nekoliko je kritički raspoloženih novinara od Anthony luisa koji je zaključio svoje stavove 1975. objašnjavajući da je rat počeo s tapkajućim pokušajima da se učini dobro, no da je već 1969. bilo jasno da se radi o katastrofalnoj pogrešci. U akademskim bi mainstream krugovima bilo teško pronaći predanije kritike rata od onih Johna Kirka, Fairbanka, Sarvarda, dekana američko znanstvenika koji je bio smatran toliko ekstremnim da su mu prebacivali da je kronično zaražen komunizmom. Fairbank se 1968. obratio američkom društvu povjesničara godinu dana nakon što je TET ofenziva obratila većinu korporacijske elite i ostalih vodećih krugova u Golubove. Fairbank je bio očekivano kričan prema Vijetnamskom ratu. Ovo je doba u kojem smo našu političku moć proširili na strane katastrofe poput Vijetnamskog rata, uglavnom kroz prekoračenja pravednosti i nesebične dobrohotnosti. Naša uloga u obrani juga nakon 1965. je bila bazirana na analitičkim pogreškama tako da smo imali velikih problema u uvjeravanju nas samih da postoji svrha vrijedna napora. Golbovi su rad smatrali beznadnim slučajem što znamo od Entony Lake'a vodeće goluba koji je napustio vladu u znak protesta protiv invazije u Kambodžu, Svi su se složili da je to bio neuspjeli križarski rat, plemenit ali iluzoran, te poduzet s najuzvišenijim intencijama, kako je to rekao Stanley Karnov u svojem najprodavanijem programu na PBS TV visoko cijenjenom zbog kritičke nepristrasnosti. Oni koji ne poštuju ove bilodane istine, ili on koji znatiželjno traže neke dokaze dokazuju da su emocionalni i neodgovorni ideolozi ili možda i otvoreni komunisti. Ili još točnije, njihova se neobična stajališta ne mogu čuti, oni su izvan spektra promišljivog mišljenja. Nekoliko se diktatora može pohvaliti lako propisanim prilagođavanjem višim istinama. Sve ovo vrlo dobro ilustrira bitnu značajku demokratskog sustava kontrole misli koji se izrazito razkuje od totalitarne prakse. Oni koji vladaju uz pomoć nasilja žele sebe prikazati kao behavioriste. Ono što ljudi misle nije toliko važno, važno je ono što rade. Oni moraju biti poslušni, a ta je poslušnost osigurana silom. Kazne zbog neposlušnosti variraju ovisno o karakteristikama države. U SSSR-u danas kazna može biti psihička tortura ili egzil ili zatvor pod grubim i odvratnim okolnostima. U tipičnoj američkoj koloniji poput El Salvadora, disident će vjerojatno biti pronađen u jarku očiščenoj glave nakon strašnog mučenja i nakon što ih je dovoljan broj otpremljen na drugi svijet. Možemo imati izbore na kojima će ljudi marširati prema demokraciji odbacujući naciste poput da Abusiona u korist Duartea koji je bio na čelo jednog od najvećih masovnih ubojstava u modernom periodu, nužni preduvjet za demokratske izbore koji se očito ne mogu održati sve dok civilne organizacije funkcioniraju, te čiji je ministar odbrane Vides Kazanova objasnio da je 1980 zemlja pretrpjela masakar 30.000 seljaka, te su danas naoružane snage spremne za ubojstvo 200 .000 do 300 tisuća ljudi ako je to potrebno da se zaustavi komunizam. Demokratski sustavi su prilično drugačiji. Nužno je kontrolirati ne samo što ljudi rade, već i što misle. Budući da državi nedostaje mogućnost da osigura poslušnost silom, misli mogu odvesti do dijela te stoga prijetnju poretka treba uništiti na izboru nužno je uspostavljanje okvira dopustivog mišljenja koje je ograničeno unutar principa državne religije njega ne treba dokazivati bolje je da se on podrazumijeva kao neutvrđeni okvir pomišljivog mišljenja kritike jačaju postojeći sustav prešutno prihvaćajući ove doktrine te ograničavaju svoju kritiku na taktička pitanja koja se javljaju unutar njih. Da bi ostvarili ugled, da bi bili uključeni u diskusiji, oni moraju prihvatiti osnovno načelo da je država dobrotvorna, da je vođena najuzvišenijim interesima, da prihvaća obrambeno stajalište, da nije sudionik u svjetskim aferama, već samo reagira na zločine drugih, ponekad ne baš mudro zbog osobnih pogrešaka, naivnosti, zamršenosti povijesti, ili zbog nemogućnosti svaćanja zle naravi naših neprijatelja. Ako čak i najoštrije kritike prešutno prihvaćaju ove premise, tada se obično osoba može zapitati tko je ona da se s time ne slaže. Što više bjesni diskusija između jastrbova i golubova, to se državna religija čvršće i efektivnije uspostavlja. Njihov značajan doprinos kontroli misli je to što drže da se kritike toleriraju čak i prihvaćaju što i jest tako kod onih koji igraju po pravilima ovo je sustav kontrole misli kojeg nije shvatio orvel nisu ga shvatili ni diktatori koji nisu razumjeli koliko su za indoktrinaciju korisne kritike koje obznanjuju pogreške i propuste vodstva dok istovremeno prešutno prihvaćaju premise državne religije Ove razlike između demokratskih i totalitarnih sustava kontrole misli se približavaju. U stvari, čak i totalitarna država mora biti zabrnuta zbog stavova i svaćanja javnosti, dok je u demokraciji politički aktivan segment društva obrazovaniji i prevligaraniji od najveće važnosti. To je očigledno SAD-u gdje siromašni nemaju naviku izlaziti na izbore, a značajne forme političkog sudjelovanja – oblikovanja i formuliranja političkih programa, odabir kandidata, podrška potrebnim materijalom, edukacijski napori ili propaganda su područje relativno malog broja privilegirane elite. Tri četvrtine stanovništva može podržavati prestanak nuklearnog naoružavanja i neki od njih mogu čak i znati da je to i službena sovjetska politika. No to ne utječe na politiku masovnog vladinog subvencioniranja industrije visoke tehnologije kroz državno osigurano tržište za naoružanje, budući da ne postoji ozbiljna alternativa u sustavu političke ekonomije. Masovni narodni otpor vojnoj agresiji predstavlja problem planerima kao što se moglo vidjeti proteklih godina u Centralnoj Americi. Baš je prošlog prosinca tisak prenio memorandum kojeg je napisao ministar obrane McNamara u svibnju 1967. upozoravajući da bi eskalacija Vjetnamskog rata mogla polarizirati mišljenja do te granice da će Golubovi u SAD-u početi izmicati kontroli, masovno odbijajući služiti ili se boriti ili sređivati ili još gore. Golubovi koji ga zabrinjavaju nisu službeni golubovi doktrinarnog sustava već opća populacija no takav otpor iako ponekad djelotvoran u povećanju troškova državnog nasilja ograničena je efikasnosti tako dugo dok nije zasnovan na razumijevanju snaga na djelu i razloga svojeg sistematskog ponašanja te tendira nestanku jednako brzom kao i nastanku u isto vrijeme je preplašena i nesigurna populacija trenirana da vjeruje kako su ruski demoni i horde trećeg svijeta naumile zauzeti ono što stignu, sklona je nacionalističkom fanatizmu. To se pokazalo dramačnim u narodnom odgovoru na invaziju u Grenadi. SAD su opet nepokrena veličina, izjavio je Reagan, nakon što je šest tisuća elitnih trupa uspjelo savladati otpor šašice kubanskih vojnika i nešto grenadske milicije, osvojivši 8700 medalja za junaštvo te izazvavši reakciju ovdje koja se ne može podrediti probuđenom sjećanju drugih velikih sila koje su ne tako davno ostvarile banalne pobjede. Profinjenije metode indoktrinacije upravo ilustrirane značajnije su od izravnog varanja ili zataškavanja neželjenih činjenica, iako su i ove posve dovoljne. Primjera je bezbroj. Razmotrimo na primjer trenutnu diskusiju o tome postoje li simetrija između El Salvadora i nekad Nikaragve, budući da su u oba slučaja pobunjenici podpomognuti izvana i pokušavaju svrgnuti vladu. U jednom slučaju administracija tvrdi da su pobunjenici borci za slobodu, a vlada nezakonuta tiranija, dok su u drugom slučaju pobunjenici teroristi, a vlada još uvijek predstavlja nekakvu napuknutu demokraciju. Kritike se pitaju da li Nikaragva još uistinu potpomaže grilu u El Salvadoru ili je već podlegla totalitarizmu. U diskusiji je izgubljena još očitija sličnost. U obje države prisutna teroristička vojna sila koja masakrira civile i u obje države mi podržavamo tu silu. Vladu El Salvadora i kontraše. Da je tako nema sumnje, posebno u El Salvadoru nakon što je Katerova administracija potrudila uništiti narodne organizacije koje se razvile tijekom 1970-ih. Također je to očito i u vezi Nikaragve, samo što u ovom slučaju moramo prilistati strani tisak koji piše o destruktivnim litanjama kontraša koji ubijaju, siliju, osakaćuju, teroriziraju i brutaliziraju civilno stanovništvo koje padne pod njihove šake primarni su im ciljavi radnici u zdravstvu i obrazovanju te seljaci u kooperativama. Glavni zapovjednik demokratskih snaga Adolfo Coleso citiran je u New York Timesu. Ne postoji nikakva linija, nikakva čvrsta linija između civilne farme koju posjeduje vlada i izvidničkih položaja sandinista. Čak i neredovni izvještaj upućuju na posljedice ovakvih pretpostavki no izvještavanje tiska je loše i sporadično te pospjećeno značajnim stvarima poput protivljenja izborima u Nikoragvi. To je prava simetrija između Nikaragve i El Salvadora. Njezin je značaj izgubljen u diskusiji o ispravnosti vladinih postupaka, dok sama vlada nastavlja funkcionirati pod misterioznom kolektivnom amnezijom koja nas prečava da vidimo kako je malo toga novog i zbog čega je to tako. Okrenimo se drugom dijelu svijeta i onome što se obično naziva mirovni proces na Srednjem istoku, a veže se uz Camp David sporazume. Sporazime koji vode Izrael pokazuju da se stanovništvo teritorija koji je pod izraelskom vojnom okupacijom uvilike protivi mirovnom procesu, smatrujući ga štetnim po i interese. Zašto bi to tako bilo? Zasigurno su stanovnici te regije, jedne od onih koji najviše žude za mirom. Međutim, nijedan novinar nije proučio ovaj čudan paradoks. Problem se može vrlo lako riješiti. Mirovni je proces kao što je bilo vidljivo u datom trenutku i kao što bi trebalo biti očigledno pogledamo li unatrag. Osmišljen na taj način da se glavna arapska vojna sila Egipat povuče iz konflikta tako da Izrael može slobodno uz veliku pomoć SAD-a pojačati naseljavanje i represiju u uspojenim područjima te napasti svoje sjeverne susjede baš kao što je i učinio te stalno čini. Teško je vjerovati da čuđenje može izazvati to što žrtve mirovnog procesa sam proces osuđuju i odbacuju. Možda i začuđujuće što takve elementarne istine očite na samom početku još uvijek nisu uočene. U međuvremenu mi moramo nastaviti podržavati mirovni proces. Ko se može protiviti miru? U ovom bi slučaju također bilo korisno nadjačati našu misterioznu kolektivnu amneziju koja se tiče činjenica iz nedavne prošlosti. Vremena za pregled diplomatskih zapisa nema, no svatko ko to čini ubrzo će ubiljeti da se da su mogućnosti za mir koji bi uključivao i nešto malo pravednosti postojale 15 godina te su svaki put bile blokirane od strane SAD-a i Izraela. U ranim je 70 to odbacivanje bilo toliko ekstremno da je čak blokirana i arapska inicijativa upućena od Egipta i Jordana za uspostavljanje općeg mira koja je u potpunosti ignorirala prava palestinaca. Nakon što se međunarodnim konsenzusom pristalo na dvodržavni sporazum, Svaka takva mogućnost je konstantno onemogućavana od strane SAD-a i Izraela koji ustraju u neprihvaćanju tvrdnje da uređenička populacija nesumnjivo posjeduje prava bez obzira na židove koji su ih neveliko razmjestili. Amerika je stavila ovakav stav nagovarajući palestince da prihvate program radničke partije koji je upovrgavao palestinska nacionalna prava te im oduzimao bilo kakvu ulogu u bilo kojem sporazumu. Ovdje nitko ne protestira, niti čak ne izvještava o činjenicama. Kada vlada SAD-a stopira mirovnu inicijativu UN-a, tvrdnjom da će prihvatiti isključivo pregovore između strana direktno uključenih u arapsko-izraelski konflikt, isključujući palestince koji nisu jedna od tih strana. Sječanj 1994. Sličan problem Libije i manjine PLO-a se u Americi osuđuje kao rasistički i ekstremistički, jednako tako stajalište SAD Izraela rasističko u suštini smatra se uzorom umjerenosti. Aktualni su izvještaji prikrivani, oprv, opovrgavani pa čak i izvrnuti u jednom od najuspjelijih djelovanja agitacijske propagande u modernoj povijesti. Komentirao sam u nedavno izašloj knjizi The Fateful Triangle izvještaj koji se odnosio na razdoblje do 1983. otada se sve ponavlja bez promjena. Da spomenem samo jedan nedavni slučaj. U travnju 1984. Jaser Arafat je prilikom govora u Grčkoj i Aziji te putem izvještaja objavljenog u Francuskom i engleskom mainstream tisku uputio niz zamolbi koje su se odnosile na mir. Arafat je eksplicitno pozvao na direktne pregovore s Izraelom pod prisustvom promatrača UN-a te na medisobno priznanje dviju država, Izraela i Palestine, što je godinama bio ustavni oblik međunarodnog konsenzusa, uključujući odbacivanja mečko-izraelskog miravnog sporazuma. Izrael je ponudu odmah odbacio, dok su je SAD jednostavno ignorirale. Izvještavanje medija u SAD u slijedi zanimljiv model. Nacionalni tisak New York Times i Washington Post nije prenio činjenice. Lokalni i kvalitetniji tisak Boston Globe, Los Angeles Times, Philadelphia Inquirer je prenio osnovne činjenice koje su ubrzo prikrivene i zaboravljene da bi bile zamijenjene poznatim kritikama palestinskog ekstremizma u San Francisco Examineru, koji ima reputaciju najgorih novina bilo kojeg glavnog grada, na naslovnoj se strani pojavila priča UPI-a s osnovnim činjenicama, a iznad nje je preko cijele strane stajao naslov Arafat Izraelu, razgovarajmo. Racionalni bi zaključak bio da manje sofisticirani tisak jednostavno ne razumije koje činjenice treba odstraniti, zbog toga što se ne poklapaju s partijskom politikom. Ova razlika između tiska je pojačana intrigantnim navodom Vorena Hjo Hođa, urednika vanjske politike u New York Timesu. Jedan je čitatelj iz Detroita postao kratko pismo Timesu u kojemu spominje da Arafata u poziv na medsobno priznanje i pregovore nije objavljen. Iako je Times godinama citirao Arafata, i njegovo navodno odbijanje pregovora i priznanje Izraela. Njegovo pismo nije bilo objavljeno, no dobio je odgovor Vorana Hujođeja, što je prava rijetkost koji glasi Vidjeli smo Arafatove primjedbe koje ste spomenuli u novel Observaturu i usporedili s njegovim prijašnjim izjavama. One se ne predstavljaju ništa novo u njegovu razmišljanju i za nas bi bilo pogrešno objaviti ih kao takve gospodinu Arafatu dajemo mnogo prostora te smo objavili mnoge njegove javne izvještaje i izvještaje o njegovim tajnim pregovorima s predstavnicima SAD-a i drugih zapadnih vlada. Kao kada i ako gospodin Arafat pozove na medsobno priznanje i pregovore s Izraelom, čitat ćete o tome na naslovnoj strani New York Timesa, naglašeno dodatno. Iz ove komunikacije se mnogo može otkriti, Prvi odmak je blizu istini iako netko to ne može znati čitajući New York Times koji stalno niječe te činjenice. No, najzanimljiviji dio je posljednja rečenica. Arafat je otvoreno pozvao na međusobno priznanje i pregovore s Izraelom. Svijedno to nismo pročitali na naslovnoj strani ili bilo gdje drugdje u New York Timesu. Times radije ustraje na svojim začuđujućim popisom zateškivanja i falsificiranja objavljenih ranijih godina u mojoj knjizi te citiranih iznad. Teško da je bilo što čitije od činjenice da ništa novo neće ući u službenu povijest u kojoj Times vidi sebe donekle s pravom kao kustosa. Budući povjesničari će ukrenuti arhivama New York Timesa da odrede što je povijest, a ne arhivama San Francisco examinera a ako uopće postoje. Neću nastaviti s daljnjim primjerima. Ključna poenta je da se model širi, da je postojan te vrlo efektivan u uspostavljanju okvira pomišljivog mišljenja. Prije 60 godina je Walter Lippman prodiskutirao koncept proizvodnje pristanka umjetnost koja se sposobna vješto rafinirati i može odvesti do revolucije u prakticiranju demokracije. Ideja je s mnogo entuzijazma prihvaćena u poslovnim krugovima, postala je glavna preokupacija industrije za odnose s javnošću, čija je vodeća figura Edward Bernays opisao izmudrivanje pristanka kao stvarnu esenciju demokracije. U stvari, kao što je Gabriel Kolko naveo, od početka stoljeća pa do današnjih dana javno mnijenje je bilo objekt kulturne i ideološke industrije, koliko neprepustljiv Toliko i raznolik raspostranjen od škole preko tiska do masovne kulture u svim njenim oblicima. Razlog tome je kao što je potpredsjednik ATT izjavio 1990. a to što je javno mnjenje po mom sudu jedina ozbiljna prijetnja s kojom se kompanija mora suočiti. Ideja je također odlučno preuzeta i u društvenim znanostima vodeći je politički znanstvenik Harold Laswell napisao 1933. da moramo izbjeći demokratski dogmatizam poput onoga da su ljudi najbolji u suci svojih vlastih interesa. Demokracija dozvoljava da se glas ljudi čuje, a zadatak je intelektualaca da osiguraju da taj glas ima pečat ispravnog kursa. Propaganda je demokraciji isto što i nasilje totalitarizmu. Tehnike su izbrušene u visoku umjetnost daleko iznad bilo čega o čemu je Orvel sanjao, aparat zamišljene različitosti u mišljenju koji inkorporira doktrine državne religije i eliminira racionalnu kritičku diskusiju jedna je od profinjenih metoda premda su i sirovije tehnike upotrebi također nas efektivno sprečavaju da vidimo ono što gledamo da naučimo i razumijemo svijet u kojem živimo. Potrebno je ponovo naglasiti da ono što komunisti nazivaju agitacijskom propagandom ima mnogo veći značaj u demokracijama nego u državama koje vladaju uz pomoć nasilja. U Americi Dančeva nema, osim na nebitnim marginama političke diskusije. Za one koji tvrdoglavo traže slobodu, najvažniji je zadatak da razumiju mehanizme i praksu indoktrinacije. Takvi se mehanizmi lako zamijete u totalitarnom društvu. Mnogo ih je teže zamijeti u sustavu ispiranja mozga pod slobodom, kojem smo izloženi i kojem svi prečesto služimo kao dobrovoljni i svjesni instrumenti.